U čemu je osnovni problem? Ministar Horvat naumio je eliminirati iz javne nabave koja se odnosi na obnovu od potresa tijelo koje se zove Državna komisija za kontrolu postupka javne nabave i čija jedina svrha kontrola javne nabave. Nama je nedopustivo da hrvatski građani plaćaju obnovu bez njezine kontrole. A to je upravo ono što je jučer najavio ministar Horvat. Dakle, njegova je poruka da prevedemo hrvatskim građanima. Ukoliko nismo u stanju natjerati institucije da rade svoj posao kako spada, a to se trenutno odnosi na sve one koji su dio ovog procesa obnove od potresa, najbolje da ih ukinemo. A sada vrlo konkretno, što je on to najavio? Prva skandalozna stvar koju je najavio je da neće preispitivati imovinsko-pravne odnose. Neće preispitivati nelegalnost zgrada i drugčije će ocjenjivati mjesto prebivališta. Trebamo naravno vidjeti same izmjene zakona da vidimo što je on točno po time mislio. No jedna njegova najava koja je osobito opasna i koju je potrebno u startu stopirati odnosi se na uvođenje europskih pravila javne nabave koje je 39 milijuna. Dakle, što to znači? Europski pragovi su zapravo pragovi koji su određeni europskom direktivom o javnoj nabavi iz 2014. godine. Pragovi znači da se za nabave koje su vrijednije od pragova moraju primijeniti pravila direktive, a ona osigurava da su nabave transparentne i da se potiče konkurencija u javnim poslovima. Hrvatska je svojim zakonima, i to je ona stvar koju je važno istaknuti, te pragove postavila bitno niže. I sada, ako Horvat i vlada podignu pragove za nabavu na europske pragove, konkretno na vrijednost od 39 milijuna kuna, onda se na nijednu nabavu do te vrijednosti ne primjenjuje zakon o javnoj nabavi. Nadalje, nema niti mogućnosti žalbe Državnoj komisiji za kontrolu postupka javne nabave, nema niti sudske zaštite. Osim toga, tako će se nabava potpisati pravilnikom mimo sabora, što je nama potpuno nedopustivo. A da ne govorimo što bi to značilo da u nabavama, pazite, nabavama u vrijednosti do 39 milijuna kuna nema ni sudske zaštite. Baš nikakve. Eliminira se DKOM iz obnove koje je samostalno i neovisno državno tijelo koje postoji već gotovo 20 godina. Govorim o 20 godina prakse i iskustva i znanja koje nitko ne može zamijeniti u njegovoj ulozi. To je tijelo osnovano da bi kontroliralo javnu nabavu. I laži ono što proizlazi iz napisa u novinama da su oni pretrpani. Trenutno žalbe rješavaju u roku od 20-ak dana. Dakle, ministar Horvat je jučer najavio da će dignuti pragove za javnu nabavu na 39 milijuna kuna, a da ih više nitko neće kontrolirati. Ponovit ću još jedno. Nama je nedopustivo da novac koji odlazi za obnovu građevina od potresa, koji odlazi iz džepa svih hrvatskih građana, prolazi bez ikakve kontrole. Pogotovo je ciničan dodatak svom obrazloženju koje je dao ministar Horvat, a u kojem je najavio da će se za privatne subjekte kontrolirati projekti, odnosno ono što je napravljeno u obnovi, za razliku od javnih zgrada, gdje će se dati mogućnost osnivaču da on sam pronađe i potvrdi kontrolu. Dakle, kao da korupcije nema kada govorimo o obnovi javnih zgrada. Pa podsjetit ću da je vjerojatnije da će privatni subjekt kojem doista ta građevina treba i tiče se njega osobno osigurati da ona bude pravilno obnovljena, za razliku od onoga što se nažalost najčešće događa kada govorimo o bilo čemu što je javno, a to je da to služi kao kesa iz koje svako može izvlačiti, a nitko za to neće preuzeti odgovornost. Ovakva najava ministra Horvata da će maltene dokinuti javnu nabavu, dakle radikalno dignuti prag, i da će izbaciti tijelo koje ju je kontroliralo
iz tog postupka, onemogućiti sudsku zaštitu onima koji će problematizirati tu javnu nabavu, ništa je drugo no javni poziv na korupciju.